Pozdrav poštovani posjetitelji, drago mi da ste ponovno u ovom YouTube kanalu, da gledate nešto od mene, da širite tu vibraciju, hvala vam svima i na pretplatama i na pozivima i na porukama i na razmjenama itd. Sad ću vam u par minuta u ovoj sljedećoj objavi govoriti o majstorskom stupnju na kojem će biti prisutno više uzvanika koji su na drugom stupnju Reikija. Veselim se da i ti isto pitaš me za savjet, da dođeš, da vidiš što je tu za tebe, koliko tu možeš dobiti, koliko možeš razmijeniti sa drugima i da izgradimo jednu novu energetsku razinu. Ta ogromna količina energije koju ćemo napraviti ove godine bit će izvanredna. I pogledajte do kraja, pitajte sve što vas zanima, nadam se da ćemo raditi, nadam se da ćemo rasti zajedno i vidimo se uskoro. Veselim se. Tehnike za osobni rast. Majstorski stupanj Usui Shiki Ryoho, sustav prirodnog iscjeljivanja. Mnogo je učenja u svijetu koje govore o metodi iscjeljivanja ili o metodama iscjeljivanja, ali program koji tražite i ono što vama treba mora dati energiju sva vaša polja i mora uzeti u obzir sva energetska polja osobe. Program koji učite mora imati točne, egzaktne upute i korake koje možete slijediti, kako ne bi bilo zabune, nepotrebnih upita, gubitka vremena itd. Te nove energije koje dobite sa programom moraju dati nove ideje, nove inspiracije koje dolaze sa novom količinom energije koju primate u tečaju. A nova rješenja za nove izazove otvaraju nove prilike u budućem životu. Tehnika može dati osobi nadahnuće i ispuniti živom energijom, može biti primjenjiva odmah u realnom životu, čak ne da može, nego bi bilo poželjno da to što ste naučili je primjenjivo odmah u vašem realnom životu. I jedna stvar koja je zajednička, gdje god krenuli i šta god učili, je ta da sve tehnike osobi moraju dati prostor, odnosno slobodu, u kojoj će se kretati i kreirati vaša vlastita svjesnost, odnosno vi kao svjesno biće. Sa mnom kad se radi se uglavnom na dulji period, jer je program širok, također pojedincu prilagodljiv, jer u cijelom tom izboru mogućnosti osoba krene tamo gdje je njoj najpotrebnije. Naravno, uz asistenciju osoba odabere ono što njoj treba u njenom životu i koliko to njoj treba. Svakome prema njegovim potrebama može odabrati da li će raditi sa mnom godinu, dvije, dulje ili kraće. Da li ćemo raditi više tjedana za redom, jednomjesečno ili kako god. Taj period je zapravo period usavršavanja kroz nekakvu vlastitu priču, kroz vlastiti život. Također, ono najbolje što čovjek može sebi priuštiti je da to što zna, to što je naučio, to što uči, prenosi dalje drugim ljudima, jer to učenje, podučavanje drugih, je također vlastiti razvoj, to je također vlastito učenje i to je nešto lijepo. Osoba koja odabere edukaciju, a da odabere da je za nju najbolja, uvijek je na raspolaganju nekoliko stvari. Zato gdje god da krenete i šta god da tražite, uvijek imate te nekakve kao razine. Tako i sa mnom, uvijek se može krenuti od nekakvih besplatnih konzultacija, besplatni tretmani, na kojem se već dogodi nekakav pomak, nekakav korak
koji će vam pomoći sutra u nečem sljedećem u vašem životu. Dakle, ono najosnovnije, uvijek gledajte ta besplatna predavanja, uvijek gledajte besplatne konzultacije, sve ono što se nudi, a da upoznate čovjeka, sistem, tehniku. Nakon toga dolaze nekakva razna predavanja koja traju nekoliko sati ili jedan cijeli dan. Tu se već uđe malo ozbiljnije u određenu temu, u određenom smjeru. Može se čak napraviti jedan korak dalje nego što se išlo do tada. To bi ja još rekao na mojoj radionici od jedan dan, da se to zove kao pospremanje nereda. Nakon toga je nešto zbiljnije što su tečajevi od 2, 3, 4 dana. Nauči se mnogo korisnih vještina, mnogo korisnih alata, stekne se također već nekakvo praktično iskustvo koje se može ponoviti nakon toga i radi se na tom iskustvu koje je u energetskom smislu vrlo dobro za osobni rast. Nakon toga sljedeći korak, sljedeća razina je intenzivni trening ili intenzivne radionice, a to traje 7 ili više dana. Tada se nauči svi ti alati do sad spomenuti, sve što sam govorio od početka, da je od onih besplatnih stvari pa do 2, 3, 4 dana, mnogo prakse, mnogo znanja, 4 stupa za višu energetsku razinu, pogledajte na mom YouTube kanalu ili na blogu. Od meditacije, mnogo primjenjivih stvari, tehnike disanja, percepcija i tako dalje. I jako puno prakse. Jako puno prakse, što je kao na toj novoj energetskoj razini najbitnije da ona bude stabilna i da se može ići samostalno dalje kroz vaš život. Također, na bilo kojem od tih razina, od onih besplatnih sadržaja na YouTube-u, na blogu, individualne konzultacije i tako dalje, trebaju se uvijek dobiti besplatne smjernice i to se kod mene dobije apsolutno za svaki korak. Gdje staviti ruku, kako biti prisutan u tretmanu, kako se pripremiti prije tretmana, prije tečaja i tako dalje, ako želite prenositi znanje, kako se pripremiti prostor, sebe, ljude i tako dalje. Što ljudi mogu dobiti, moraju dobiti i kako naći onu dozu koju su ljudi spremni primiti da im upravo to date, a i više. I to je onda prekrasno. U tim preciznim smjernicama ja sve alate koje radim sa ljudima kojima dajem dijelim u 2 grupe. Jedna grupa je energetsko isciljivanje ili osvježavanje, a druga grupa je energetsko čišćenje. Odnosno alati koje čiste vaša energetska polja oko tijela. Na sastavljanju tog programa, koji se sastoji od 2 grupe tehnika, radio sam samo na njegovom, ne samo na tom programu sam radio preko godinu dana, da ga sastavim, da ima smisao, početak, kraj i da bude pristupačan svakome. Sada nadalje ću vam govoriti o majstorskom stupnju kojeg podučavam i kojeg ću ove godine izvanredno i po prvi put i jedino sada napraviti na način na koji ću raditi. I zato poslušajte sljedećih par minuta filmića o majstorskom stupnju Usui Shiki Ryoho Reiki. Sustav prirodnog isciljivanja. Tečaj za majstorski stupanj Usui Shiki Ryoho, sustav prirodnog isciljivanja. Taj stupanj se zove majstorski stupanj na kojem osoba uči o majstorskom simbolu, uči ga kako ga primjenjivati, gdje, a ono što je najvažnije u cijelom reiki sustavu, ono što se posebno treba imati na pameti je da cijeli reiki sustav služi za osobni razvoj, osobni i duhovni rast i razvoj. Na tom stupnju majstor učitelj se upoznaje sa svojim majstorom, sa simbolom, sa tradicijom,
sa načinom prenošenja znanja, usmenom predajom, sa prethodnim učiteljima i tako dalje. Istina je da je za pojedinca najbolje učiti raditi sa majstorom 1 na 1, odnosno pojedinačno, odnosno individualno. Tada maksimalno može primiti od svog učitelja reikija. Ali što je iskustvo reklo? Iskustvo nam svima govori da kad je grupa ljudi, kad je oko 5 ljudi ili više, energija se povećava i puno je intenzivnije raditi tečaj, odnosno učiti o sustavu prirodnog iscjeljivanja. Međutim, također praksa nam kaže da ako se radi sa više od 5 ili čak više od 10 ljudi, vrlo je komplicirano majstoru biti posvećen svakom pojedinačno 100%. I zato nije preporučljivo imati velike grupe ljudi. Jer majstor mora biti prisutan fizički sa ljudima koji dolaze i ljudi koji primaju tečaj, kako bi svaki detalj mogao biti svjestan, dati savjet, voditi, učiti. I onako kako treba, je li tako? Znači, prilikom praktičnog dijela i kad ljudi po prvi put rade nekakve stvari na tečaju koje su sada naučili, dobivaju asistenciju, savjete, podršku i energetsku i riječima. I onda je to jako lijepo, a i jako korisno. A da u Suišiki Ryoho, sustav prirodnog iscjeljivanja, nije tek tako sistem koji je površan, koji je nastao nedavno ili nešto, evo govore nekakve jednostavne stvari o kojima svi već vjerojatno znate i možete naći na mojem YouTube kanalu, blogu i tako dalje. A to je par stvari. 9 elemenata reikija koje su zapisane još od osnivanja reiki sustava, a to su forma podučavanja, tradicija usmene predaje, inicijacija, povijest, duhovna načela, element novca, duhovno nasljeđeno spiritualna linija, prenošenja znanja, simboli, forma podučavanja. 9 elemenata reikija. Vrlo jednostavno, o svakom se može razgovarati više, dulje, ali za sam rad to i nije najbitnija stvar. Dalje, spomenuo sam duhovna načela, vrlo su jednostavna, vrlo su kratka, primjenjiva, možete ih odmah uzeti u obzir, ne morate prolaziti tečaj za to. A to je, samo se danas nema ljutit, samo se danas nema brinut, poštuj roditelje, starije, učitelje, zarađuj pošteno za život, pokaži zahvalnost svim živim bićima. Vrlo jednostavno, vrlo kratka načela za život, da vam donesu kvalitetu u osobni rast, razvoj i općenito svakodnevni život. Također nešto što ću vam reći sada, a ne tiče se samo isključivo ovog sistema i ovog tečaja o kojem vam sad govorim, je su tri stvari, odnosno 3 činjenice za taj duhovni rad. Jedna najveća tajna koja otvara svakog vrata svih vrlina i blagoslova je primjena naučenog znanja. Što znači da nakon svakog tečaja, predavanja, radionice primjenjujete onoliko koliko ste spremni, ono koliko vam treba odmah. Nakon toga nadograđujete sa onim što ste tada učili. Znači, primjena naučenog znanja, to je vrlo bitno. To je jedna od činjenica za duhovni rad ako želite stvarno napraviti korak. Drugo, prakticiranje tehnike koja vam daje doprinos, to je zapravo odgovor na sva pitanja o svom unutarnjem svijetu. Znači, upravo ta tehnika koja vam daje doprinos, ona će vam biti odgovor, ona će vam dati odgovor na sva pitanja u unutarnjem svijetu, u vašem unutarnjem svijetu. I treća činjenica za duhovni rad, živjeti u unutarnjem svijetu daje vam iskustvo i za osobni rast i razvoj. Znači, živjeti u unutarnjem svijetu
to nam daje iskustvo i osobni rast i razvoj. Svako ko mi postavi upit, pošalje pitanje što bi za njega mogli napraviti ove godine, bit će fenomenalna prilika jer ove godine radim grupu, oformljujemo grupu sa nekoliko ljudi koji će ići na majstorski stupanj. Krenut ćemo sa 2 dana, vrlo intenzivno, primijenit ćemo 4 stupa za višu energetsku razinu i imat ćemo praksu, pitanja i odgovori, imat ćemo najosnovnije stvari koje morate znati i napredne stvari koje morate znati. Radit ćemo trening, a nakon toga individualno sa svakim radim minimalno godinu dana. Minimalno godinu dana i to je vrlo uspješno, vrlo široko i veselim se da to krenemo zajedno. S obzirom da samo kod mene ima takav pristup, takav način i ne može se usporediti sa drugim pristupima, načinima, možda neko podučava isti sistem, ali sa ovim znanjem, iskustvom, alatima i dodatnim tečajevima i dodatnim danima i meditacijama koje provodite sa mnom, minimalna cijena toga je 10.000 eura. Ono što sam svakome omogućio je da se plati na 2 puta ili da platite karticama preko PayPala. Možete tražiti virmansko plaćanje, gotovinsko. Veselim se zajedničkom radu, pošaljite pitanje, pošaljite upit, saznajte više. Možemo početi ove godine mijenjati svijet.